neko ubije nakon što je Miro Bulj počeo zazivati oružane patrole? Dakle, ja bih volio da dobro preslušaju svi izjave gradonačelnika grada Sinja, koji je očito jedini odgovoran čovjek u ovoj državi, koji brine o sigurnosti svojih građana i koji je svjestan toga da ako se dogodi nešto nekom od njegovih građana koji su mu dali povjerenje, da će on biti odgovoran. Ako vlada i ministarstvo unutarnjih poslova, ministar Božinović ne poduzimaju dovoljno, naravno da gradonačelnik grada Sinja mora uputiti određene apele i pitanja prema vladi. Niste mi govorili što ako neko pogine u okolnostima samoorganiziranja na oružju? Odgovorit ću vam na to pitanje kad vi meni odgovorite na pitanje što ako neko u gradu Sinju pogine ili nastrada ili njegova imovina bude ugrožena od strane ilegalnih migranata. Tko će biti odgovoran? Policija je saopćila da je samo 6 od 6 tisuća uhićenih zbog krijumčarenja ljudi na području grada Sinja. I što nam to govori? Dakle, pa mi imamo situaciju da je 40 tisuća ilegalnih migranata prošlo granicu bez da su zaustavljeni i ušli u Sloveniju. Dakle, vi želite reći da samo oni koji su uhićeni, da su to ti koji su krijumčarili ili da su to ti koji su prelazili granicu. Ja imam fotografije prekjučer iz moga Metkovića, koji je južnije nego Sinj, gdje ilegalni migranti šeću ulicama moga grada. Tako da ja sam uvjeren da gradonačelnik Bulj zna situaciju, ali mi znamo koje su kritične točke. I gradonačelnik Bulj nije nikad govorio da je Sinj najkritičnija točka, ali da ilegalni migranti prolaze i kroz Sinj, to svakako. Ajmo, da ne bi se ostalo nedorečeno. Ako se sutra negdje na području Sinja, na nekom križanju, pojave ljudi sa lovačkim puškama, je li to nešto što vi smatrate da je u skladu sa zahtjevima Mire Bulja? Dakle, ako se pojave ljudi sa lovačkim puškama, pa ljudi se pojavljuju s lovačkim puškama u Sinju, svakako. Ja ne znam na koje se izjave gospodina Bulja, dakle ja bih volio, evo članovi odbora, dakle imamo tu i potpredsjednika koji napada te izjave, ja bih volio da je odbor danas, kad su već tako hrabri, izvukao nekakvu spornu izjavu i osudio je. Dakle, ja tražim da odbor, ako smatra da je nešto sporno, izvuče, presluša izjavu i da se osvrne konkretno na one izjave koje su sporne. Tako ja vas molim da se vi osvrnete, dakle da mi citirate spornu izjavu i da mi kažete što je u toj izjavi sporno, a ne da mi kažete što bi bilo ako bi se neko pojavio i tako dalje. Imamo izjavu bivšeg slovenskog i predsjednika i premijera koji kaže da pozvao je Slovence da se naoružavaju, tako. Je li Miro Bulj, je li Miro... Predsjednik slovenskog... Janša, premijer, da.